želim dobro jutro u domu Gospodnjem. Dobrodošli. Znate da ja volim da vi jače odgovorite na moj pozdrav. Dobro jutro. To je već puno bolje. Dobro jutro. Dobrodošli. Ponovo je radost da možemo biti zajedno, da možemo proslavljati našega Gospodina, našega Spasitelja. Radost je i što ovoga jutra imamo i jednog gosta koji nam dolazi iz Brazila, brat Markos iz Europske kršćanske misije. Europska kršćanska misija je misija s kojom mi godinama surađujemo. Razlog zašto su neki od naših misionara ovdje u zajednici. Mi mu želimo obilje blagoslova, neka vas Gospodin blagoslovi, brate, i to je to. Možemo ga te pozdraviti. Evo na početku, hajde da ustanemo. Psalam 95 kaže: dođite, kličimo Gospodu, kliknimo stijeni našeg spasenja, izađimo sa zahvalnicom pred lice njegovo, kliknimo mu u pjesmama, jer Gospod je Bog velik i velik kralj nad svim bogovima. U njegovoj su ruci dubine zemaljske i vrhunci gorski njegovi su. Njegovo je more i on ga je stvorio i suho su tlo njegove načinile ruke. Dođite, padnimo ničice i poklonimo se, pokleknimo pred Gospodom našim stvoriteljem. I sad ovaj zadnji stih, ajmo zajedno. Jer on je naš Bog, a mi puk paše njegove i ovce ruke njegove. Blagoslovljen Bog, kaže ova pjesma. Blagoslovljen Bog, u zemlji punoj obilja, kad iz neba svoj blagoslov, blagoslovljen Bog. Blagoslovljen Bog, kad nađem se u pustinji, kada hodam sam u pustoši, blagoslovljen Bog. Za sve tvoje blagoslove ja slavim me, i kada tama sve zamrači, ja reći ću: blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam ga, blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam moćno ime to. Blagoslovljen Bog, kada sunce me obasjava, kad sve oko mene dobro je, blagoslovljen Bog. Blagoslovljen Bog, da budu puno nevolja, i kad voli pisme od nas svud, blagoslovljen Bog. Za sve tvoje blagoslove da slavim me, i kada tama sve zamrači, da reći ću: blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam ga, blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam moćno ime to. Blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam ga, blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam moćno ime to. Ti nam daješ sve i ti nam uzimaš, krvi srcem pjevati, da blagoslovljen si. Ti nam daješ sve i ti nam uzimaš, želi srcem pjevati, da
nam ime Gospoda, blagosi nam moćno ime to, blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam ga, blagosi nam ime Gospoda, blagosi nam moćno ime to. Kad problemi muče te, kada životu tražiš odgovor, jer dalje ne možeš. Odgovor je Isus, jer te dobro poznaje i želi da mu dođeš i otvoriš sve. Odgovor je Isus, kad problemi muče te, kada životu tražiš odgovor, jer dalje ne možeš. Odgovor je Isus, jer te dobro poznaje i želi da mu dođeš i otvoriš se. Ako ima stvari koje ne razumiješ ili tešku prošlost zaboravit ne možeš, reći ću ti nešto, netko brine za tebe, nekome je stalo, netko ljubi te. Odgovor je Isus, kad problemi muče te, kada životu tražiš odgovor, jer dalje ne možeš. Odgovor je Isus, jer te dobro poznaje i želi da mu dođeš i otvoriš se. Ako ima stvari koje ne razumiješ ili tešku prošlost zaboravit ne možeš, reći ću ti nešto, netko brine za tebe, nekome je stalo, netko ljubi te. Odgovor je Isus, kad problemi muče te, kada životu tražiš odgovor, jer dalje ne možeš. Odgovor je Isus, jer te dobro poznaje i želi da mu dođeš i otvoriš se. Odgovor je Isus, kad problemi muče te, kada životu tražiš odgovor, jer dalje ne možeš. Odgovor je Isus, jer te dobro poznaje i želi da mu dođeš i otvoriš se. Svjetlo svijeta, u tamu si došao, oči mi otvorio.
Ti svjetlo svijeta, u tamu si došao, oči mi otvorio, srce mi obasja tvoja ljepota, sva moja nada si ti. Tu sam da te slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog. Samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si u životu mom. Kralju naš vječni, nad svima si uzvišen, stvoritelj svega si ti. U svijet si došao jer nas ljubiš, siromah si postao. Tu sam da te slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog. Samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si u životu mom. Tu sam da te slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog. Samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si u životu mom. Ja nikad neću shvatiti tu cijenu otkupljenja mog. Ja nikad neću shvatiti tu cijenu otkupljenja mog. Ja nikad neću shvatiti tu cijenu otkupljenja mog. Slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog. Samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si, predivan, predivan, predivan. Tu sam da te slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog. Samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si u životu mom. Tu sam da te slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog. Samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si u životu mom.
Gospode naš, hvalimo te, Gospode, hvalimo te, ti daješ nama mir, Gospode, ti nam daješ radost, nas ti blagoslivljaš, Gospode, nas ti ispunjavaš, Gospode, nas ti podsjećaš, Gospode. Hvalimo ti, Gospode, hvalimo te za ovako zajedništvo koje imamo ovdje, Gospode, i slavimo te, Gospode, tebi pjevamo ove pjesme, Gospode, tebi podižemo ruke, Gospode. Gospode naš, molim te, evo, da tvoja ruka se spusti na svaku osobu, da blagoslovi, da probudi one koji spavaju, Gospode. Gospode, da ti pozivaš k sebi izgubljene, Gospode. Da blagosloviš ti one bolesne, Gospode, da ih ti iscijeliš, Gospode, da im se objaviš, Gospode, da ih ozdravljaš, Gospode. Molim te za rat u Ukrajini koji vlada, Gospode, da ti vladaš, da ti budeš tamo, Gospode, da ti se objaviš svakome, da smiriš te ratove, Gospode, i u cijelome svijetu. Molim te za mir, Gospode, u svijetu. Ti se proslavi. Amen. Amen. Ljubav si, život moj, ti si svjetlo, da mi nada si, obnavljaš svako slomljeno srce. Velik si Bog, tvoj je dan u nama i mi slavimo te, tvoj je dan u nama i mi slavimo te za uvijek. Ljubav si, život moj, ti si svjetlo, da mi nada si, obnavljaš svako slomljeno srce. Velik si Bog,
zemlja klicati i srca kosti pjevati. Velik si Bog, sva će zemlja klicati i srca kosti pjevati. Velik si Bog, sva će zemlja klicati i srca kosti pjevati. Velik si Bog, sva će zemlja klicati i srca kosti pjevati. Velik si Bog, tvoj je dan u nama i mi slavimo te, mi slavimo te, tvoj je dan u nama i mi slavimo te, mi slavimo te, tvoj je dan u nama i mi slavimo te, mi slavimo te, tvoj je dan u nama i mi slavimo te za uvijek. Amen, amen. Izvolite, sjednite, zauzmite vaša mjesta, nema puno iznenađenja. Obavijesti su pred nama, nakon toga brat Ivica sa svojom recitacijom i vrijeme kada ćemo sakupiti naše milodare i nakon milodara, nakon recitacije poruka iz riječi Božje. Evo, slijede naše obavijesti. Pred nama su zapravo 3 kratke. Prva je Uganda. Prošle nedjelje za siročad u Ugandi sakupilo se 190 kuna. Potičemo vas i danas da blagoslovimo ovu djecu donacijom kao izraz ljubavi prema Gospodinu. Božja riječ nam kaže: a onaj koji pribavlja sjeme sijaču i kruh za jelo, neka i pribavi i umnoži sjeme vaše i poveća rodove pravednosti vaše, da se u svemu obogaćujete za svaku darežljivost koja kroz nas djeluje kao zahvalnica Bogu. Činimo i mi tako. Sljedeća obavijest su 2 nove knjige. Od danas u našoj maloj, ali vrijednoj biblioteci imamo 2 knjige. Prva je Savršeno sigurni. Možete vidjeti i na ekranu. Autora Stevena J. Lawsona, koja govori o sigurnosti spasenja, kako pobjedonosno živjeti kršćanskim životom i tako dalje. Druga je Ništa nije slučajno. Autor Leighton Talbert, koji u knjizi razvija doktrinu providnosti i primjenjuje na kršćanski život. Svi koji ste zainteresirani možete ih kupiti po simboličnim cijenama. 40, prva je 40, a druga je 60 kuna. I sljedeća obavijest je seminar o braku. Podsjećamo na seminar koji nastavljamo danas u 17 sati sa temom o odgoju djece. Užitak je slušati pastora Toda, koji tako jednostavno, a istovremeno snažno i prodorno podučava istine iz Božje riječi primjenjive u bračnom životu. Svi ste dobrodošli. Hvala. Evanđelje, radosne li vijesti, najbolje što duša može jesti.
Tam se otkriva malenima što je bilo, što jest i što će biti i neopisivo ti Bože hvala što od nas to nisi htio skriti. Tebi, Isuse, tebi priznajem i kajem se za grijeh sav, jer mi srce govori da je tako prav. Ti si za me jedini spasitelj, ti si Bog, da li u dobru ili u zlu, ja sjetim se tog. Vjera mi u te kao blagoslov dođe i nikad neće da prođe. Utjeha mi od Svetog Duha, bez kojega ne mogu i neću, kad bih usamljen ili tužan, u njem vidim sreću. Blago nama koje Otac nebeski šiba i kara. Jest da boli, ali to je zato što nas neopisivo voli. Kad ne bi bilo tako, svijet bi nas uništio lako. Ali Gospodin se ne odriče svojih obećanja. Dovest će nas on do blaženog stanja. I to mi onda u životu daje smisao, inače ne bih ni o tome pisao. Dobro je čovjeku da živi po toj vjeri i nadi i koji duhovnu kuću na čvrstim temeljima gradi. Isus je ta stijena, Isus je dom, Isus je vječna radost u srcu mom. Isus je život, Isus je uskrsnuće i to me jako neopisivo k njemu vuče. Mi smo Kristovi, u njem imamo obilje radosti, mira i sreće i nitko nas nikada od njeg uzeti neće. Amen. Dobro jutro, crkvo! Danas, kao što vidite na svojim bilješkama iz propovjedi, nastavljamo s Jakovljevom poslanicom i još uvijek nas prati tema kušnji i iskušenja. Naša pozadina koju smo već prošli je da nam treba mudrost od Boga koja se dobiva na Božji način i trebaju nam koraci koje usmjerava Bogu ugodna odluka da bi mogli dobiti tu Božju mudrost. Jer Božja mudrost nije produkt iskustva i znanja, već ona dolazi od Boga. Ali budemo iskreni, često puta zbog svoje volje, zbog svojeg plana, zbog svojih pokušaja manipulacije s Bogom, mi sami sebe prevarimo. Pitanje koje nam današnji tekst donosi je: u čemu si ti sebe prevario? I ok, sad smo naučili da iz nas izlazi ono što je već i onako u nama, iz redaka prije, i da okolnosti i drugi ljudi nisu krivi da kad iz nas izađe ono što je već u nama. Jer Isus je isto bio kušan i testiran, ali iz njega je izašlo samo dobro, čisto i sveto. I nije dovoljno samo to razumjeti. Recimo to ovako, sad znaš da je krivo to što si mislio da imaš pravo puknuti kad stvari ne idu kako ti želiš. Sad znaš da je krivo kad kriviš druge ljude, kad opravdavaš svoj grijeh. Sad znaš da je krivo kad doma radiš scene samo da bi bilo po tvojem, pa se svi onda drugi podredio samo da ne bude scene. Znaš da je krivo manipulirati i znaš da trebaš se moliti Bogu. I moliš se Bogu, ali jednostavno kao da si vezan, kao da si još uvijek na tom mamcu, svaki put te povuče, svaki put ideš i nikako nema te djelotvorne Božje snage. Možda je to tvoja situacija. Zašto je to tako? On kaže, evo imam jednu ilustraciju za vas. Nemoj da tvoj život usmjeravaju okolnosti i emocije. Neka tvoj život usmjerava odluka. Ja ću slijediti Boga i On će me ispravljati. Ako čekaš do trenutka kad se dogodi problem, da li budeš se boril ili ne budeš boril, već si izgubil bitku, moraš živjeti po toj odluci puno prije i onda vapiti Bogu: Bože, ja već sad koračam, ja već sad idem tim putem, da kad dođem do onoga što je trulo u mojem životu, da to onda ti odsjećeš u tvojoj snazi, a ne u mojoj. Jer onda ako ne živiš po toj odluci, ako ta odluka ne usmjerava tvoje korake, onda ideš u krug. I to smo svi doživjeli. Ideš u krug i nema te snage od Boga u našem životu. Ova ilustracija nam kaže: ne varajte se. Tek kad se odreže to trulo, možemo očekivati da smo na putu promjene. A sve ostalo je samo pusta želja ili bajka. I vjerujemo da će nam Bog maknuti nešto
samo zato jer to vjerujemo, bez da hodamo u predanju čekajući na njega. Ne moja djela, ja hodam u predanju jer čekam na tebe. I kroz psalme to jako dobro vidimo. Imam jedan primjer, psalam 119. Imaš opciju moliti i vapiti prije mamaca u svojem životu i hodati tim putem, ili imaš opciju moliti i vapiti kad ti već se uhvatiš na mamac. Gledajte ovaj put, psalam 119 je veliki, ima i mnogo, kaže psalmista, o kad bi putovi moji bili upravljani da držim tvoje propise. To je njegova žudnja prije nego je još u problemu. To je njegov plan. Redak 8 kaže, tvoje ću držati propise, nemoj me ostaviti sama. Nakon žudnje imamo odluku. Idem tvojim putem jer znam da ću na tvojem putu susresti tebe. Ti mi pomozi. 11. redak kaže, u srce sam svoje tvoju pohranio riječ da protiv tebe ne sagriješim. To su prvi koraci. Puni se Božom riječi, punim se. I onda kaže 15. redak, razmišljat ću o tvojim odredbama i razmatrati putove tvoje. To je taj kontinuitet. Idem, ne kad je samo problem, idem cijelo vrijeme za tobom, Bože. I onda se dogodi pad. 25. redak kaže, duša moja prijanja uz prašinu, po svojime riječi uživi. Gospode, skrenuo sam pogled, počeo sam se baviti stvarima, počeo sam živjeti za stvari koje su prolazne, poput prašina. Ali ti me oživi, zato idem tvojim stopama. Slijedim te. I kroz cijeli psalam vidimo taj hod, taj život. Gore, dole, gore, dole. Ali, ako mi očekujemo da to samo znamo i kad dođe problem da onda reagiramo, mi ćemo pasti. Jer je u našoj snazi. Ali kad živiš po tom predanju, kad ta odluka, ja slijedim Gospoda, usmjerava tvoj život, onda će te Bog susresti i dati ti snagu. Jer je On sam rekao da će doći i da će pomoći. Nemoj vapiti Bogu bez koraka vjere. Krist uvijek poziva na korak vjere. I sad, veli, ako ne vapiš sa koracima vjere, varaš se. I mi nastavljamo sa Jakovljevom poslanicom 1, 16 do 21, pa možete otvoriti svoje Biblije, kaže ovako, redak 16. Ne varajte se, braću moja ljubljena, svako dobro darivanje i svaki savršeni dar od ozgoje silazi od Oca svjetila, u koga nema promjene ni sjeni odmjene. Po svojem naumu porodi nas riječju istine da budemo prvina neka njegovih stvorenja. Zato, braćo moja ljubljena, neka svaki čovjek bude brz da sluša, spor da govori i spor na srdžbu. Jer srdžba čovjekova ne čini pravde Bože. Zato odložite svaku prljaštinu i preostalu zloću i s krotkošću primite usađenu riječ koja može spasiti duše vaše. Ovo kad kaže ne varajte se, sjećamo se od prijašnjih redaka, to je nastavak i naglasak na sve retke od prije. Ne varaj se, nemoj se loviti za mamce, nemoj misliti da ćeš naći božansku mudrost u iskustvu i znanju. Ne varaj se, ona dolazi od Boga, a Bog ima svoj proces kako ti daje mudrost. To smo prolazili. Nemoj miješati kušnju i iskušenje. Nemoj pokušavati pobjeći van iz kušnje, a očekivati da se možeš boriti sa iskušenjem. Bježi od iskušenja, a ostani u kušnji jer Bog je dao početak i kraj. Nemoj se varati. To je samo nastavak na sve to. Ne varaj se da će išta od tvojeg opstati. Kad kaže onom, recimo prije, proći će kao cvijet travni. Ne varaj se. I on govori spašenima, ne krivi druge, ne krivi Boga, ne opravdavaj sebe, ne opravdavaj svoj grijeh. Imaš neprijatelja unutar sebe, svojeg starog ja, svoje griješno srce i želje. I sotona je ovaj svijet, oni te mamiju samo sa mamcima koji već postoje u tebi. Sa onim željama koje ti već i onako želiš. Da nam sotona i ostatak svijeta ne daju te mamce, mi bi i dalje u našoj griješnosti htjeli ono što hoćemo. I zato nas je toliko sram kad naš grijeh izađe na vidjelo, jer naš grijeh javno govori tko sam ja u svojoj paloj prirodi. Što ja želim bez Krista? Mamci samo to otkrivaju. I on kaže ne varaj se. Moraš se baviti sa tim.
Ne po pitanju vječnog spasenja, jer se Isus tim pozabavio, ako si spašen, nego se moraš time baviti dokle god si na ovoj zemlji. I ovime smo sumirali sve prijašnje retke. Znači, glavni neprijatelj on kaže, tvoje grešno srce, tvoja narav, nemoj se varati da je neko drugi kriv, da iz tebe izlazi ono što izlazi, jer to je već u tebi. I nemoj se uvjeravati da znaš bolje od Boga. Redak 16 kaže, ne varajte se, braćo moja ljubljena. Svako dobro darivanje i svaki savršeni dar od ozgoje silazi od Oca svjetila u koga nema promjene ni sjeni od mijene. Znači, svaki dar od Boga je dobar. Čak i onaj koji na prvu ne izgleda kao dobar, poput onog koji je Pavao dobio i nazvao trn u svojem tijelu, na prvu nije izgledao dobar ili čudan dar, ali kasnije se pokazao kao jedan od najvećih blagoslova i izvora snage u njegovom životu. Zbog toga je Pavao rekao, kad sam slab, onda sam jak. Čekam na njega, idem po njegovom planu. Kad me pritišće, onda idem Gospodu i on se proslavljuje kroz mene. Meni proslavljenje Krista kroz mene donosi veće dobro nego da mi Bog riješi moju situaciju. On može riješiti situaciju, ali proslavljenje Krista kroz mene donosi meni veće dobro nego da samo riješi sve u mojem životu. I zato sve što je došlo iz Božje ruke, sve je dobar dar. I ne samo da sve što Bog dozvoli je dobro, nego način na koji je dozvolio. Sve što je dopustio, kako je dopustio je dobro za tvoj život. Ako ga slijediš, to ćeš vidjeti. Bog je toliko velik, toliko dobar, toliko moćan i savršen da čak i smrt i bolest može okrenuti u tvoje konstruktivno dobro. Ali ako odbijaš njegov način, onda stalno gledaš na krivo. Rimljanima 8:28 kaže da mi znamo da onima koji ljube Boga sve proizlazi na dobro. Onima koji su po njegovoj odluci pozvani. Kako može biti sve dobro kad me boli? Kako može biti sve dobro kad se dogodila smrt? To ne znači da ne bude teško, to ne znači da ne bude patnje. Ali Bog je toliko moćan da to može okrenuti na tvoje konstruktivno dobro za tvoj rast. Ti nećeš to vidjeti ako ne koračaš predanjem da ga slijediš. I u stvari redak 17 kaže da Bog konstantno, bez prestanka, daje dobre darove. Zato jer je dobar. Kako smo rekli, kušnje pokazuju što je u nama. Kad iz nas izlaže loše, to znači da je nešto loše u nama. A iz Boga, iz Isusa u kušnjama i iskušenjima izašlo je samo dobro. On može dati samo dobre darove. Kako ta činjenica mijenja tebe danas? Tvoj stav. Da Bog daje samo dobre darove. I veli svaki savršen dar od ozgoje i silazi od Oca. To je doslovno sve. Ugoda u hrani, ljubav, smijeh, odmor, što daje kišu da zemlja rodi, što Duh Sveti zadržava ljudsku grešnost još uvijek na zemlji, što smo vidjeli kad smo prolazili kroz otkrivenje, što zadržava da još ne izađe sve iz ljudske grešnosti van pa da bude kaos. To je dobar Božji dar. Svaki tvoj uspjeh je dar od Boga. Ne znam da li si to ikad razmišljao o svojem životu. Svaki tvoj uspjeh je dobar dar od Boga. Ivan 3:27 kaže da čovjek ništa ne može primiti ako mu nije dano s neba. Jer nekad se trudiš i nema uspjeha. Zašto? Pa nisi se manje trudio ili manje radio ispravno. Bog nije dozvolio. Možeš imati, najbolji posao u državi ili najbolje usluge na cijelom svijetu. Ako ti Gospod ne pošalje ljude, ključ u bravu. Svaki tvoj uspjeh je dar od Gospoda. Svaki tvoj dar koji si primio je dobar dar od Gospoda. Dakle, sve što je dobro, što god u svojoj naravi i srži i primjeni je čisto, to je dar od Boga. Kako to ovo jutro mijenja tvoj život? Za što sve prigovaraš? Jer Bog jedino što može dati je dobro. I on veli nikad se ne mijenja. Nema kod njega promjene niti sjeni od mijene, ni najmanje.
Bog je svet i bezgrešan. On se ne bre promijeniti na lošije. On je savršen i svemoćan. On se ne bre poboljšati. On je uvijek isti. Da, Bože, ali zašto me ponekad boli? Zašto se dogodi bolest i smrt i katastrofa? Pa zbog prokletstva u grijehu i u nama. Ali Bog to može okrenuti na konstruktivno dobro. I to čini onima koji je pozvao i koje je spasio. Kako kaže Rimljanima. I u spasenju smo opravdani i legalno smo spašeni. Nema više krivnje. Papir je gotov. Isus je platio tvoje. To je legalno u našem spasenju i opravdanju. Kroz život se spašavamo od vlasti grijeha, od snage grijeha, ako slijedimo Božju riječ sa koracima u predanju. I jednog dana, kao što smo i vidjeli, bit ćemo oslobođeni od prisutnosti grijeha. Jedva čekam taj dan. Umoran sam, već sam rekao, umoran sam od težine grijeha u svojem životu. Kako to mijenja tebe ovo jutro? Samo intelektualno ili kako? Kako ćeš i na čemu ćeš sad više slijediti Boga? Kad u konačnici znaš da ne možeš nikad izgubiti ako ga slijediš. Ne može se dogoditi apsolutno nijedan scenarij u kojem ti kažeš žao mi je jer sam slijedil Boga. Da mogu, vratil bi se i ne bi slijedil Krista, ne bi radio na njegov način jer sad sam požalio. Neće se dogoditi ni jedan scenarij u kojem bi ti kad slijediš Krista mogao to zaključiti. Kako to tebe mijenja ovog jutra? U čemu ćeš donijeti odluku, ja više neću raditi po svojem. I to radim zato jer je Gospod dal put, dalje način i ja koračam tim putem, znajući da ja ne brem sam donijeti plodove i promjenu, ali idem jer s njim nikad ne može biti krivo i loše. Da li to tebe mijenja samo intelektualno ili već znaš u svojem životu koji su koraci vjere na koje te poziva, a često ih ne radiš i onda samo ideš u krug, samo se ispričavaš Bogu, ispričavaš što trebamo, ali nema snage Bože u tome, jer nema predanja u vjeri. Jedan od trikova neprijatelja je da nas uvjeri da nam naš Bog nešto skriva, da nas zapravo ne voli, da se ne brine za nas. Sjećate se, govorili smo o zahvalnosti. Prava zahvalnost te vuče. Ja bi nekaj htio napraviti za tebe. Ja bi ti htjel se nekako odužiti. Nemam ti se kak Bože, ali kak bi ti htjel da ja živim. Aktivna zahvalnost za Božju dobrotu velika je obrana protiv padanja u iskušenju. Aktivna zahvalnost. Što ti želiš Bože? Hvala ti za sve. Kak ti ja mogu biti ugodan? Jer te volim. Imamo jedan primjer. Kralj David je maknuo svoje oči s Božje dobrote i zatim je ukrao svojem vojskovođi njegovu ženu Batšebu. Svi znamo za taj primjer. Napravio je dijete i dao je ubiti njezinog muža, rekao je povucite se, neko stane sam, neka ga ubiju. I on je to probao sakriti. Probao je okriviti nekoga ili nešto. I slušajte što je Bog rekao Davidu preko svojeg sluge Natana. Poslao mu je Natana da mu ispriča jednu priču. I Natan mu ispriča da je jedan čovjek imao puno ovčica i onda je ukrao jednom siromašnom čovjeku njegovu jedinu ovčicu i onda je napravio feštu sa tom ovčicom za nekog drugog. David se razljutil i rekao je, taj čovjek treba umreti. I što mu je Natan rekao? 2. Samuela 12, 7-8. Tada Natan reče Davidu, ti si taj čovjek. Ne varaj se, ti si taj. Ovako veli Gospod Bog Izraelova. I gledajte sad, svaki dar je od Boga. Ja sam te pomazao za kralja. Nisi ti nad Izraelom. I ja sam te izbavio iz ruke Šaulove. Dao sam ti i kuću gospodara tvojega i žene gospodara tvojega položio tebi u krilu. Ja, Gospod. Dao sam ti i dom Izraelovi Judu. I onda veli, a ako je i to malo, pridodat ću ti još ovo ili ono. Zašto ideš sebi pribavljati darove u svojoj snazi? Zašto ideš sam? Sve bi ti dao, ako je i to malo, dam ti i troduplo. Zašto ideš sam? Jer zato je David pao pred mamcem.
A prije David nije tako živio. Prije, kad je David bio u bijegu od Šaula, 2 puta, kaže, Gospod mu je predao Šaula da ga ubije. I nije dozvolio ni svojim ljudima da ga ubiju, niti je on sam. Jer je David znao, ako ja sam riješim svoj problem, on neće biti riješen. Ako Gospod riješi i kad Gospod riješi moj problem, onda je problem riješen. David je živio po toj odluci u startu, onda je jednom prestao. Odluka koju ti trebaš donijeti, po kojoj trebaš živjeti je, ako Gospod ne riješi situaciju, ona nije riješena bez obzira koliko uspjeha ja imao. Ako rješenje nije zašlo iz Božje ruke, koliko god da ja uspjel trenutno, situacija nije riješena. Ako Gospod dozvoli da to traje, ja znam da sam u najboljem mjestu na ovoj zemaljskoj kugli. Da li su to odluke koje vode naš život prije problema? Iako sam unutar tog problema, ako Gospod ga nije zaustavil, ja znam da sam na najsigurnijem mjestu na ovoj zemlji. Jer sam u Božoj volji. Ti nećeš djelovati prema Božoj volji i Božoj riječi ako ne prihvatiš njegov plan. Niti u velikim, niti u malim stvarima. Sjećate se onaj primjer za kako znaš da boš došao u crkvu na vrijeme. Pa ako si u startu jedno donesel odluku, to je važno i do kraja života ja sam u crkvi. Ako se svaku nedjelju trebaš odlučiti da li ideš ili ne ideš, onda su ti to mamci i pal budeš. Ja idem zato jer moj Bog veli, u srce svoje sam pohranio riječ tvoju, da od nje ne skrenem. Sve što ti imaš ili nemaš, u čemu jesi ili nisi, to je zato jer je Gospod dobar. Upravo sad u tvojem životu. I način na koji Gospod djeluje u tvojem životu upravo sada je dobar. Ali ne varaj se. Kako ga slijediš? Koliko ga stvarno želiš slijediti? Sve što je David imao, bilo je zato jer je Gospod dobar. I veli, ja bi ti dali još i 3 put više. Ali zakaj si ti sam pribavljaš? Zakaj ti sam vodiš i usmjeravaš svoj život? Ja ti mogu dati puno više, ako je potrebno, kaže. Zbog odluke da si možeš sam donijeti dobro u svoj život bez Boga, možeš imati uspjeh, ali to nema snage. I što se dogodilo kao posljedica Davidovog? Vidite, on je u jednom trenutku prestao živjeti po toj odluci, po Bogu ugodnoj odluci. Što se dogodilo? Njegov sin Apšalom pokušao ga, kao prvo dijete je umrlo. Ubio je svojeg vojskovođu, ukrao mu je ženu. Njegov sin Apšalom pokušao ga je ubiti i preuzeti vlast. Njegov nečak Joab, zapovjednik njegove vojske, ubio je Apšaloma, svojeg bratića, Davidovog sina. Njegov drugi sin Amnon je silovao svoju sestru Tamaru. Davidov nasljednik, kralj Salomon, je ubio svojeg brata Adoniju. I na kraju se uvijek pokaže, kad sebi priskrbiš nešto u svojoj snazi, to neće opstati. Jer dobri Gospod daje samo dobro. Što je to u svojem životu što ti grčevito želiš sebi pridobiti? I sebi učiniti, ali bez da slijediš Gospoda. Da li je to mir u kući, pa ti manipuliraš, pa radiš scene, samo da bude mir. Ako nije po tvojem, nema mira. Ko ste vi da vi meni, mir mora biti. Da li ti mir pribavljaš na Božji način ili na svoj način? Da li je to da se ti brineš za svoj život? Radiš i samo radiš. Jer zašto? Da imaš. Ali nema snage, nema uspjeha jer Gospod nije vodio to. Što je to u tvojem životu? Da li se u svojoj snazi pokušavaš promijeniti bez da ideš koracima na koje Bog poziva? Ako ti Gospod nije nešto namijenio i dozvolio, tvoj uspjeh će završiti u neuspjehu. I to će pokazati vrijeme. Ako ništa drugo, sve što si pribavio za ovog svojeg sina ili kćer, pokazat će se kako je bilo. Davidov život nam je primjer. I znamo mnogo takvih primjera. Samo kratkotrajno zadovoljstvo. Kad ugrizeš taj mamac, automatski sa tim zadovoljstvom ugrizao si i što? Ubod smrti. I vučete i na mamcu si. I ne breš i nema snage. Odluka mora biti prije nego dođeš do mamca.
Gospod kaže. Isus je bil kušan i kaže, pisano je. Pisano je. Pisano je. U čemu se ti možda varaš da po Božoj volji radiš, a znaš da radiš za sebe? Bez Božeg blagoslova, bez Božeg načina, samo da bi imao to nešto. Možeš li to konkretno zapisati i onda reći, Bog očekuje od mene to i to, ali ja baš radim to i to. Da li znaš što je to u tvojem životu? Kakve je tvoje odluke, tvoja predanja, kakvi planovi dovode do dugotrajno loših posljedica za tebe i tvoju obitelj? U čemu si zagrizao mamac da bez dobroga možeš proizvesti dobro? Da ti može biti dobro bez dobroga koji daje iz svoje dobre ruke? A i Bog veli, zašto da ti dam ako budeš rado po svojem? Da moje dobro propadne. Davide, zašto si sam? Pa dal sam ti sve i dal bi ti još više ako je potrebno. Zašto sam? Jer ništa što je dobro u tvojem životu nisi si sam priskrbio, nego ti je Gospod dozvolio. Da li to vjeruješ? Ili te to boli kad sad to čuješ? Pa kako to misliš? Da Bog mi je... Da, Gospod može davati samo dobro. Kako mu zahvaliti? Jer on ima sad način kako on želi da mu zahvalimo. On ima put po kojem nas sad vodi, sad budemo to vidjeli. Bog konstantno daje dobre darove i ako živiš s tim pogledom, kad se hraniš njegovom voljom, tad dobivaš najbolje iz tih darova. U potpunosti primaš i u potpunosti koristiš svaki dobar dar od Boga, jedino kad poznaješ njegovu misao i znaš kako bi Bog sam koristio taj dar. Na primjer, debela i sita riba neće zagristi mamac, jer je puna svega. Kad je tvoj pun Božje riječi, kad si ti unaprijed donio odluke koje usmjeravaju tvoj život i onda koračaš u predanju, Gospode, idem, ali ne vrem sam, idem jer ti si obećao da budeš ti tam, zato idem, tvoj ne bude nasilna mamca iz ovog svijeta. Jer je riba, ako možemo to tako reći, u tvojoj glavi već sita. Dobro joj je u Gospodu, u Božjoj riječi. Kad si ti zadovoljan i ispunjen Božjim darovima i svojim životom, kad na darove gledaš i kad ih primaš i koristiš onako kako je savršeni, nepogrešivi, dobri Gospod već to namijenio. Jedino tad. A onda riba u tvojem umu može biti, u tvoje srce može biti spokojno i mirno. Ako mi Gospod ne pribavi, ako nije po Božjem načinu, onda mi ne treba u životu, koliko god da je meni profitabilno. I tad nemaš potrebe ići za mamcem. Redak 18 kaže, po svojem naumu Bog, poradi svoje riječi, porodi nas riječu istine, da budemo prvina njegovog stvorenja. Jednako kao što nismo proizveli i stvorili svoje fizičko rođenje, tako ne možemo niti proizvesti, niti stvoriti svoje duhovno rođenje. Znači, ako te Bog nanovo rodio, pa daj uči od njega. Ako te on spasi, on ti je otac. Više ne prispadaš sebi nego njemu. To dragovoljno. Ali još uvijek živiš u griješnom tijelu. Pa zašto bih htio upravljati svojim životom kad znaš da samo dobro dolazi od dobrog Gospoda? I kaže da smo stvoreni da budemo prvina njegovih stvorova. Što to znači? Pa to znači da trebamo znati na koji način Bog već koristi taj izraz prvina, da bi ga mogli razumjeti. Na primjer, Izreke 3.9 je princip za svakog vjernika, onda i danas. Kaže, časti Gospoda svojim imanjem i prvinama svega prihoda svojega. Mi imamo učeništvo u 3 dijela koji objašnjava te principe i baš kao što je uloga prvina u Starom Zavjetu i danas jest princip da prvo i najbolje od svojeg rada, od svojeg vremena, od svojih prihoda, od svega posvetiš Gospodu jer je Gospod prvi. Nema većeg od njega. Ako neko zaslužuje i ima pravo da je prvo njegovo, to je Gospod. Samo je on dostojan primiti prvo od tebe u svemu. Sve ostalo drugo, kad daješ
sve svoje najbolje za druge stvari, to je idolopoklonstvo. Jer nije dostojno. Bacanje je ko da uzmeš novce i trgaš ih i bacaš ih u vatru. Moraš Gospodu dati prvo sve u svojem životu. I on kaže, upravo tako, onda to Boga proslavlja. Upravo tako smo mi prvina i pripadamo Bogu i nanovo smo rođeni da bi ga častili i slavili. Zato si spašen i to ćeš raditi u vječnosti. I sljedeći put kad budeš u iskušenju, meditiraj, razmišljaj o Božoj dobroti u svojem životu. O tome da niš drugo nije dostojno tvojeg najboljeg razmišljanja, tvojeg najboljeg vremena, sve kaj imaš, samo Gospod. I ako on da, onda možeš odahnuti i reći dobro je. Meni je dobro jer znam da idem po Božoj odluci. Ne mogu sam. Padam, ali to je najsigurniji put koji postoji na ovom svijetu. Slijediti Božju riječ, a za to ti treba odluka u startu. Psalmista je morao donijeti odluku. Težim da upoznam tvoj zakon. Vodi me, hoću i onda padnem. Bavim se sa prašinom Bože opet. Pomozi mi na tom putu jer koračam tim putem. Bog ne želi da idemo za mamcima i da rađamo grijeh. Jer sjećate se onih redaka da požuda zatrudnjevši rađa grijeh. On ne želi da rađamo to. On veli, vi ste sad moja prvina. Vi postojite, vi spašeni da bi mene proslavljali. Nanovo nas je rodio da budemo poput njega u naravi i karakteru i odlukama. I onda kad mi pokušavamo u naravi, karakteru i odlukama biti dobri, bez dobroga, to završi kak? Nikak. Uzmeš nešto čisto i staviš u zaprljano i onda se to zaprlja. Treba ti Božja snaga koja se nalazi na Božji način. Svrha novog rođenja, 1. Petrova 1.16 kaže, jer pisano je, sveti budite jer ja sam svet. Efežanima 4.24 kaže, odjenuti vam je novog čovjeka, po naravi stvorena u Bogu, u pravednosti i svetosti istini, a odbaciti starog čovjeka. 2. Korinčanima 5.17 kaže, ako je tko u Kristu, on je novi stvor. Staro je nestalo, novo je evo gle nastalo. I 2. Petrova 1.3-4 kaže, to možeš samo na Božji način. Njegova nam je božanska sila podarila sve što je potrebno za život i pobožnost. Ti si primio apsolutno sve u svojem spasenju što ti je potrebno za život i pobožnost. Ali nećeš to naći van Božjeg predanja Bogu. Samo ćeš preživljavati ako pokušavaš biti dobar u karakteru, živjeti dobro bez dobroga na svoj način. I veli, ali kako nam je sve to potrebno za život? Kako nam je to darovano? Veli, spoznajom onoga koji nas pozva na slavu i krepost. I veli, spoznajom Božje riječi su nam darovana vrlo velika i dragocjena obećanja. Bog daje samo dobro. Da po njima postanete zajedničari božanske naravi, umakavši pokvarenosti koja je u svijetu zbog požude. Zašto imamo padove u svojem životu? Zato jer hoćemo to što hoćemo. Bog te nije spasio da bi ti imao bolju verziju svojeg života kojeg već ovako onako hoćeš, da bi ti poboljšao svoje stare žudnje i dobio ono što želiš na neki ljepši način. Bog te spasio da bi na tebi pokazao svu svoju dobrotu i veličinu i slavu. I sad ti idi svojim putem kod David, probaj priskrbiti što god hoćeš. Od mira u kući do novca i djeluj u tim predanjima. I Bog veli, ja ti to ne podržam. To nema smisla. Neću i ne budem. Ali slijedi Gospoda. Ustraj na tom putu. I Gospod te poblagoslovio. I veli, da li ti budem koliko je potrebno? A ako je potrebno i više, daću ti 3 put više. Ali slijedi me. Naši mamci, naše kolebanje, naše okrivljavanje drugih, okolnosti, to da ne vjerujemo Bogu, nego vjerujemo sebi, to čini da se ne hranimo Božom riječi. I samim time gubimo tu spoznaju u kojoj nam je darovano sve. Sve što nam je potrebno. I onda je rezultat da ne živimo po odluci koja usmjerava naš život, nego živimo od odluke do odluke. Sad sam pred ovim mamcom, budem nebom. Da li napravimo
živjeti od odluke do odluke, uvijek tvoje žudnje predvladaju. Uvijek moraš živjeti po odlukama da koračaš po Božjem putu. I onda ispunjavaš svrhu, onda si prvina Božja u punini. Bog je to toliko puno put rekao. Rimljanima 8.32. On koji čak nije poštedio vlastitog sina, već ga predao za sve nas, pa kako nam neće dati sve ostalo s njime? Pa kak? Dalje svoju krv za tebe. Zar misliš da bi ti uskratili bilo kaj drugo? Zakaj? Filipljima 4.19 kaže, moj će Bog ispuniti u Kristu Isusu svaku vašu potrebu. Kako? Raskošno prema svojem bogatstvu. I onda ja idem na svoj način. Odluke pred mamcima. Ne. Kakve odluke usmjeravaju tvoj život po pitanju crkve, po pitanju službe, po pitanju davanja Bogu, što usmjerava tvoj život? Odluka od sad do sad ili trajna odluka po kojoj djeluješ? Koliko ti poznaješ ove istine? 1. Korinčanima 2.12 kaže, mi nismo primili duha ovog svijeta, nego duha koji dolazi od Boga, da upoznamo darove koje nam Bog dobrostivo darova. Ne možeš upoznati darove koje ti Bog dobrostivo darova ako živiš od odluke do odluke. Moraš koračati i reći, Gospode, ne mogu, ali ti si obećal da buš tam i ja idem do tam tak dugo dok te ne vidim. Znate zašto? Hebrejima 2.18 kaže, budući da je i sam trpio i bio kušan, može pomoći onima koji stoje u kušnjama. Isus je bio u našim cipelama. On zna koliko je teško živjeti od odluke do odluke. Zato je živio po predanju. Koliko ti poznaješ ove istine i slušaš Boga, a koliko ti želiš da samo Bog sluša tebe? Redak 19 kaže, zato braćo moja ljubljena, neka svaki čovjek bude brz da sluša, spor da govori, spor na srdžbu, jer veli srdžba čovjekova ne čini pravde Bože. Doslovno im kaže, šuti. Šuti i slušaj Boga. Prekini s opravdanjima, prekini sa svojim rješenjima, prekini sa svojim načinom, stani i slijedi Boga u predanju. I ovaj tekst se puno put koristi u općenite svrhe da moramo puno više šutati, to jest puno više slušati, puno manje pričati i to je u redu, ima stihova redaka koji govore o tome, ali konkretno Jakov ima tijek misli. On govori specifično ovdje. Govori, nemaš za što prigovarati, jer spasenje, otkupljenje, posvećenje, vječnost, Bog koji sve okreće na dobro, sve si primio nezasluženo, nemaš za što prigovarati. Jedino što imaš je svoj put i Božji put. Idi po Božjem putu i susrećeš Gospoda. Neka Bogu ugodne odluke definiraju tvoj život, a ne emocije i okolnosti. Jer Bog je iznad emocije i okolnosti. Okreni se k Bogu, zavapi mu i onda ga slušaj. I znate što ljudi često žele? Sad bude se vjerovatno dogodilo da budu neki čuli da ja stavljam puno veći naglasak na nešto, puno manje na drugo, ali to nije moja poanta. Ljudi često žele reći da budu primali sve te darove, da razumiju sve to bez proučavanja Božje riječi, da samo treba puno moliti, jer onda u molitvi samo najbolje čuješ Boga. Ali u molitvi bez poznavanja Božje riječi ti čuješ i sebe i Boga. U sivoj si zoni. Božja riječ veli da mi ne znamo kako moliti. Isus veli, ako ostanete u meni i ako riječi moje ostanu u vama, tražite što god hoćete i bit će vam. Jer kad poznaješ Isusovu riječ i voliš ju, onda tražiš isto što i on i Bog veli da. To može. Ako treba još i 3 put. Ali ljudi ne žele proučavati Božju riječ, samo žele jako moliti i onda su u sivoj zoni i onda u svim svojim zahtjevima odjednom dođu do zaključka koji se pokaže da nije bil dobar i ko je onda kriv? Pa Bog. Kako ti je Bog mogao krivo odgovoriti? Nije. Jer si slušao sebe. I zato modern kršćanin ne proučava Bibliju, jer kad proučava Bibliju, sjećate se ilustracije, modern kršćanin se kupa u pličaku, tam do koljena. Puno zna, ali jako malo stvarno poznaje. A onda kad počne proučavati Bibliju, dođe kod tsunami Božja riječ, preplavite do svim i shvatiš da moraš plivati u predanjima. Shvatiš da moraš ići koracima vjere. To već ne.
To je sad već, ja bi rađe da ja čujem i Boga i sebe, pa onda odlučim koga ja čujem. Kako mi to znamo? U kontekstu cijele poslanice, kad on kaže poslušaj ili slušaj, to znači izvrši. I to vidimo kad gledamo ostale retke. Na primjer, redak 22, veli budite izvršitelji riječi, a ne samo slušatelji. I onda to objašnjava. Dalje kaže drugo poglavlje, 14. redak, kakva korist ako ko kaže da ima vjeru, a nema djela, da sluša, a ne posluša. Veli, kakva korist od toga? Djela pokazuju vjeru. Sad zaroniš u Božju riječ svaki dan i onda si u dubokome. I sad treba plivati. Ja bolje je biti v pličaku. I onda čujem i sebe i druge i svega čujem. Djela pokazuju da si slušao i poslušao i zato je došlo djelo. I onda u 3. poglavlju kaže neka vas ne bude mnogo učitelja jer znate da ćete biti mnogo strože suđeni. Nemoj poučavati ako nisi utemeljen u Božoj riječi. Koliko toga ima. Pogotovo na društvenim mrežama. I to sve zvuči ok, ali to ne može izdržati život. To ne može izdržati život. To te može motivirati. I Jakov tu temu specifično provlači kroz 3 poglavlja. Nije samo više slušajte, manje govorite. Ne. Više poznaj Božju riječ. Zašuti pred Bogom, slijedi ga u koracima. Budi brz da slušaš i poslušaš. I onda donosi zaključke nakon što si djelovao i susreo Boga. Veli, ne varaj se. Nije dovoljno samo slušati, govoriti i osjećati. Moraš djelovati prema onome što vjeruješ. Ili se svaki put samo lepo čučneš pličaku pa se malo zbrčkaš i to je to. I onda malo popuhne mrzli vjetar pa je hladno. Jeli, onda gdje je Bog? A idi malo dublje pa plivaj za Bogom. Hodaj za njim. Ovisi o njemu. Pa boš vidio da je dobro. Da je dobar. I znate kad delamo u pličaku, gradimo si svoje dvorce male. Je tak? Lijepe dvorčeke i onda dojde Božja riječ kod tsunami i onda to pogazi i onda opet nije dobro. Odrasli ne uživaju u pličaku. Odrasli vole plivati. Djeca se igra u pličaku. Ne varajte se, nije dovoljno samo slušati i znati. Treba hodati u predanju. I Bog će djelovati i pokazat će da je dobar. Jer mi u stvari stalno pokazujemo kome vjerujemo. Ako radim po svojem, vjerujem sebi. I onda ovo zadnji redak je vrlo važan. Naš zadnji danas. Da bi primijenio Božju riječ u svoj život, ti moraš imati ispravan stav srca. Da bi Božja riječ rasla u tebi, ona mora pasti na plodno tlo. Redak 21. Zato odložite svaku prljavštinu i preostalu zloću, znači sve. S krotkošću primite usađenu riječ koja vam može spasiti duše. To ne znači da se oni spašavaju djelima, nego rekli smo spašen si za papirnato kod opravdanja i sad se trebaš spašavati od grijeha koji je kroz život, ali kroz djelovanje Božje riječi. Veli, ta riječ može spasiti tebe od gluposti, od svojeg grijeha. A koliko je ti poznaš? Koliko? I Isus je rekao to u drugim recima. Marko, možete si zapisati, nemate to gore. Marko 4.24, Isus kaže, pazite što slušate. Luka 8.18 zapisuje da je Isus rekao, pazite kako slušate. I onda kad je govorio o 4 vrste čovjekovog srca, u Mateju 13.13 zapisuje da ljudi slušajući ne čuju niti ne razumiju. I čak kršćani mogu pasti u to stanje. U nedjelju kažeš da na sve ove glavne točke. Jel imate neke glavne točke iz propovjedi i kažeš da, to mi treba, to želim, Bože mijenjaj me, ti me trebaš, haleluja, sve Gospodu, sve. V utorak već ne znaš čemu si sve rekao da. Pojma nemaš na kaj si rekao da. Zato mi imamo kućne grupe da se podsjetimo kaj smo čuli, kaj smo rekli. Do petka nema predanja u koracima. I onda samo ideš i kaješ se Bogu iznova bez snage. Da li nisi više umoran da hodaš u tim krugovima bez božanske snage? Ja jesam u svojem životu umoran. Frustrira me to. Umoran sam. Zato ja sam donijel odluku. Kao i ova crkva. Nedjelja, hranimo se. Četvrtak, sreda, kućna grupa, praksa.
kroz tjedan služimo, kroz svaki dan čitam i molim, u zajedništvu sam da bi živel po odluci. Probaj bez toga, kak ide? Kad si uspel bez toga? I dok kad ti misliš iti, dok ti ne budu tsunami zrušio tu kućicu od pjeska kaj si svi napravili? Dok prvi vjetar popuhne pa ti bu hladno. I onda se pak moraš čučnuti v to moderno kršćanstvo koje je tak slabo i tak jadno. Kaže, ne varaj se. To je realnost. Ako stvarno ne misliš djelovati prema Božoj riječi, ako stvarno želiš stvari ostvariti na svoj način, ti slušajući ne čuješ. I zato ne možeš niti poslušati. Jer nije do mene. Ništa dobro u mojem životu, svaki uspjeh, kako god hoćete, u kršćanstvu, u obitelji, nije moj proizvod. Sve Božji dobri dar i zato mu želim zahvaliti. Nemam ništa od sebe da mu dam, da ga je vrijedno, osim da ga slijedim. Nemam niš drugo. Kak ti vidiš sebe? I zato Bog daje kušnje, jer kušnje na te omekšaju ono tlo, izoraju ga, ono tvrdo tlo našeg srca. I onda treba počupati korov, treba maknuti kamenje, da bi Božja riječ pala na dobro tlo. Uzaludno je pokušavati primiti Božju riječ u nepripremljeno srce koje nije spremno živjeti po odluci. I onda doživjeti Boga na djelu. Ne tvojom slagom, zato toliko ponavljam, ta odluka nije tvoja snaga, ta odluka je samo tvoj odabir na koji smo svi pozvani. Kako da pripremimo svoje srce? Pogledajmo još jednom redak 21. Kaže, odložite svaku prljavštinu, preostalu zlođu i s krotkošću primite. Odložite i primite. U grčkome je baš ta ideja. Moraš maknuti, odložiti da bi primili. Ne breš primiti na, kak da vam to velim lepo, pa ne breš na septičku jamu staviti finu večeru i stol gore. Sve bu smrdelo. Sve bu smrdelo. Moraš se maknuti, moraš se to pročistiti, da primiš nekaj i da možeš u tome živjeti. Pavao u Efežanima 4.20 kaže, no vi niste tak naučili Krista. Ako ste ga doista čuli i bili poučeni. Jer kad smo poučeni imamo darove od njega. Veli, odložiti vam je po prijašnjem ponašanju starog čovjeka koji je iskvaren požudama sa svim mamcima, odluka je ko pesu kad mu baciš to loptica koju. Veli, to odloži, duhovno se obnavljaj pameti svojom, odjeni novog čovjeka, to metanojom, novim umom, koji je taj novi čovjek je stvoren u pravednosti, u svetosti istine. Ista stvar, odloži da bi primio. Hebrejima 12 veli, zato i mi okruženi tolikom oblakom svjedoka, odložimo teret i grijeh koji nas sputava da bi postojno trčali. Opet, odloži da bi primio. 1. Petrova 2, 1-3, odložite dakle svu zloću i svaku prijevaru i licemjerje i zavisti i ogovaranja. I veli, kao tek rođena djeca čeznite za nepatvorenim mlijekom. Opet, odloži da bi primio. Koliko često u svojem životu ti samo hoćeš primiti bez da moraš napraviti korak da odložiš svoje odluke, da odložiš svoje planove i onda primiš, i čak kad neke primiš, onda se to zmaže. Zake? A zato jer nisi odložio, nema te odluke. I onda opravdavamo, pa to ti je, znaš, duhovni rast traje dugo i to je istina, tu nema niko kaj reći. Posvećenje je kroz cijeli život i svi rastemo vrlo sporo. Ali da se ne lažemo i da se ne kupamo stalno u pličaku, ako ne odlažeš, ne buš niti rasel. Koliko vas je pokušavalo ili pokušava rasti bez da mijenja svoje želje za Isusove želje? Bez da mijenja svoje planove za Božji plan? Kak vam ide? Do kud si došao? Ako uspiješ i kod David i zagraditi sebi kraljevstvo, čemu? Kome? Rastiš samo u svojim očima. Božji čovjek voli Božju riječ. Čovjekov stav prema Božoj riječi i držanju Božje riječi je test njegove vjere. I imate zapisano, prvi test vjere jesu kušnje. To vidimo kod Jakova. To su okolnosti i tvoj stav. Kako ti reagiraš na kušnje? I to ti nešto govori o tebi. Koliko se često pouzdaješ u Boga. Drugi test je kako ti reagiraš na iskušenja, na mamce.
Tvoje žudnje, što stvarno želiš, izlazi na vidjelo. Ako živiš po odluci, onda ova riba spava, onda nije gladna. A treći test je kako reagiraš na Božju riječ. Kako slušaš? Da li slušajući ništa ne čuješ ili slušajući poslušaš? A ta poslušnost dolazi od Boga. Ti moraš samo krenuti za njim. Ti ne možeš u svojoj snazi proizvesti dobro i plodove za sebe koji budu trajali vječnost. Ali moraš donijeti odluku. Isus kaže, moje ovce čuju moj glas. Onaj koji pozna zapovjedi moje i vrši ih, taj me ljubi. A tko mene ljubi, njega će ljubiti i Otac moj. I ja ću ga ljubiti i obznaniti mu samog sebe. Ljubav prema Bogu je motivator iza svega što činiš. Koliko ljubiš Krista i koliko mu želiš zahvaliti, toliko ga slijediš i daješ svoj život njemu na raspolaganje. I tu smo svi goli pred Kristom. Ja živim tako kako živim, u snazi u kojoj živim, u mjeri u kojoj živim, zbog toga koliko ljubim Krista. I ja vidim u svojem životu da to treba biti puno, puno više. Ti u svojem životu živiš kako živiš. Donosiš odluke kako donosiš. Zbog realnosti koliko ti stvarno ljubiš Krista. Motivator za slijediti Krista je ljubav prema Kristu. Oznaka pravog učenika je poslušnost iz ljubavi. Ne samo poslušnost jer si se opekel. Tak mi učimo živjeti u ovom svijetu. Jel? Tak dolazi mudrost iz svijeta. Opekel sam se, a ne bom. Ali poslušnost Bogu dolazi iz zahvalnog srca. On čuje riječ i poslušaju. Ne živi u ljutnji na Boga. Ne živi u ljutnji zašto se dogodilo to što se dogodilo. Ne krivi okolnosti. Nego ljubi Boga. Gospodaru moj, pomozi nam da nedostojni i mali i slabi možemo te ljubiti kako ti zaslužuješ, da budemo prvina tvojeg stvorenja, da živimo kao prvina, da se ti proslavljaš kroz nas, ne po našim djelima, ne po našoj snazi, nego zato, Gospodine, jer susrećemo tebe i ti nas mijenjaš. Pomozi nam sa tim odlukama, Gospode. Pomozi meni da ne pribavljam sebi ništa u svojem životu bez tebe. Jer ti si obećao i ti si se već pokazao dostojnim i vjernim da ćeš dati i 3 puta više ako je potrebno. Zato, Gospodaru, molimo te za tu snagu. Duše Sveti, pomozi nam da živimo tebi ugodno, u tvojoj snazi i da činimo predanja u vjeri i da idemo koracima za tobom. Amen. Možemo ustati i zapjevati Slušaj duha zov. Slušaj duha zov, daje život nov. Dođi k njemu ti, razmisli, prihvati, sada zove. Slušaj duha zov, daje život nov. Dođi k njemu ti, razmisli, prihvati, jer tebe sada zove. Daje
Neka bude tako, da slušamo Duha zovi jer on nam daje život nov. Neka vas Gospodin vodi, neka vas blagoslivlja, neka bude sa vama u tjednu koji je pred svima nama. Nemojte zaboraviti na naše kućne grupe, one su srce ove zajednice. Nemojte zaboraviti na iduću nedjelju. Ja vjerujem da ćemo imati sa nama gosta, jednog pastora, mladog pastora iz grada Požege. Vjerujem da ćemo imati lijepo, dobro zajedništvo.